Dobro jutro, poštovani gledatelji i gledateljice. Danas je petak i mi smo ponovno uz vas u našu galeriju Nakita. Ako volite ekskluzivne proizvode, ako volite novitete, svakako ostanite uz nas. Idemo odmah vidjeti naš prvi proizvod. Danas imamo maksimalnu rasprodaju. Svakako je vrijeme da iskoristite ovu priliku koja se pruža samo jednom mjesečno. Idemo sada vidjeti koji je prvi proizvod. Imam prekrasne naušnice. Pogledajte samo kakvim naušnicama je riječ, ovo je nešto nevjerojatno. I znate što, možete birati i vašu omiljenu boju. Imamo 18 karatnu bijelu pozlatu i to naušnice jako dominantne i jako efektne. Dakle, pogledajte samo kako izgledaju sa stražnje strane. Dakle, jako sigurna kopča, nema šanse da ju izgubite. Sve što možete vidjeti, to je 18 karatna bijela pozlata. Imamo dvije boje, riječ je o prekrasnoj rozi i fascinantnoj bijeloj koda nikada ne izlazi iz mode. Ovo što vidite na vašim ekranima, 1570 kuna. To je previše, to je jako velika cijena. Ali hajdemo vidjeti što mi možemo učiniti za vas. Jeste li spremni? Dakle, 270 kuna, nevjerojatno, ali znate što? To nije sve jer danas imamo maksimalnu rasprodaju. Dakle, ostanite uz nas, možemo i bolje. Dragi moji gledatelji i gledateljice, 139 kuna. Nevjerojatna cijena, hvala puno naša režija, ovo je dan za vas, ovo je dan da iskoristite 90% popusta, nevjerojatnih 139 kuna, 139 kuna ovoga petka, ovoga prekrasnog jutra, sada je vrijeme da se raspoložite dan. Imamo maksimalnu rasprodaju, dakle 90% popusta. 90% popusta, ali samo danas u ovo fenomenalno jutro. I požurite, 13 proizvoda još. Mi smo u našoj emisiji Uživo, dakle, poštovani gledatelji i gledateljice, u našoj emisiji Uživo smo ovoga jutra. Vrijeme je da učinite nešto za sebe, samo 10 prilika imamo. Nevjerojatno, da li je to moguće? Jao, samo 9. Bojim se da propuštate najbolju moguću šansu. Poštovani gledatelji i gledateljice, jako sam zabrinuta u ovom momentu. Imamo posljednjih 9 proizvoda. Zadnjih 9 iz ove kolekcije. Nevjerojatna rasprodaja, nevjerojatna. 139 kuna. Ovo je najbolja emisija na Domi TV. Mi smo u našoj emisiji Uživo i imamo samo 7 proizvoda. Više od 90% popusta iskoristite sada. Sada je vaše vrijeme, sada je vaše jutro, kao što možete vidjeti, ali znate što, samo pet, nažalost, to će nestati samo u jednoj minuti, ma niti jednu minutu više nemamo, zato što zadnjih 4 proizvoda iz ove kolekcije, ali znate što, vi možete birati kojeg želite, da li želite rozu ili bijelu, rozu ili bijelu i to sve sa 18 karatnom bijelom pozlatom, danas u našoj emisiji Uživo, ali zadnje dvije mogućnosti, poštovani gledatelji i gledateljice. Nažalost, zadnje dvije mogućnosti. Bojim se da propuštate najfascinantniju šansu, najljepšu šansu da kupite nakit za moderne žene, tako bezvremenski, tako jednostavan. Ovo je vaše vrijeme, ovo je vaš moment i vaše jutro. Sutra je subota, danas naručite, sutra nosite. Ali samo 2 komada. Nevjerojatno, bojim se da propuštate najbolju šansu. Pogledajte ovaj sjaj, ali zadnji proizvod je ostao, zadnji proizvod, nažalost. Da li imamo nekoga za zadnji proizvod? Dakle, posljednju gledateljicu, posljednji poziv. Jako sam tužna što vam moram priopćiti ovu informaciju. Da, nažalost, je ostao samo jedan komad. I to zadnji rozi, zadnji bijeli. Ako budete dovoljno uporni, ovo može biti samo vaše. Znate što? Uvijek plaćate zadnju cijenu. I hvala svima. Zahvaljujem svima. Budite još brži. Ovo je fenomenalni izbor. Dakle, pogledajmo sada naš promotivni proizvod, to je srce oceana. Svi znate o kakvom je proizvodu riječ. Dakle, ako ste gledali film Titanic, ovo je jedan legendarni nakit. Ali znate što? Ostanite svakako uz nas, o tom potom. Imam za vas jednu prekrasu 18 karatnu rozu pozlatu. Pogledajte samo o kakvom je proizvodu riječ.
Nevjerojatno. Ovo je moja omiljena roza pozlata, tako svježa, tako fascinantna i to 18-karatna pozlata. Sa prekrasnim plavim kristalima boja mora, boja oceana, jedan svjež proizvod, dominantan i jako upečatljiv. Dakle, imate minimalistične naušnice, imate prekrasan dominantan prsten i fascinantan privjesak sa lančićem. Pogledajte samo koliko malih kristala ima ovaj fenomenalan privjesak. Wow, ovo je nešto najljepše što sam vidjela u zadnje vrijeme iz kolekcije nakita, ali znate što, čekamo najbolju moguću cijenu. 1870 kuna. Znamo, cijena nam je sve u današnjoj emisiji, ali ovo je cijena za sve što vidite na mojoj ruci. Dakle, naušnice, prsten i privjesak. Međutim, hajdemo vidjeti do posljednje kune što mogu učiniti za vas. Poštovani gledatelji, 260 kuna, ali znate što? To nije sve. Obećala sam vam maksimalnu rasprodaju i zato možemo očekivati još bolje sniženje. Budite spremni, svi obratite pažnju na vaše ekrane. Poštovani gledatelji, gledateljice, 149 kuna. Najnevjerojatnija cijena ikada. Sve što vidite na mojoj ruci, to plaćate sve za 149 kuna. Samo 149 kuna. Ovo je najbolji mogući dan danas za našu galeriju nakida. Imamo maksimalnu rasprodaju, najbolju moguću rasprodaju ikada viđenu. Nevjerojatno, ali znate što? Možda ste negdje vidjeli ovakvu sličnu kolekciju, ali jeftiniju nikada, nikada, jer samo 149 kuna. Zato što je najbolji petak, imamo totalnu rasprodaju, 90% popusta. Danas su svi poludili u našem studiju. Imamo najbolju cijenu ikada, imamo totalnu rasprodaju, više od 95% popusta. Nikada nismo imali ovako povoljno sniženje, ali samo 8. Požurite, požurite sada, pogledajte kakav sjaj je u pitanju. Samo 7, posljednjih 7, gdje ćete dobiti ovakvu ponudu, naušnice, prsten i fenomenalan privjesak sa lančićem, sve što vidite na mojoj ruci za ovakvu fenomenalnu ponudu. Samo 6, zadnji 6, ovo je prilika koja se ne propušta, međutim posljednjih 5, poštovani gledatelji i gledateljice, više od 90% popusta, to imate priliku kupiti samo ovdje. Ovo je nevjerojatno! Minimalne naušnice, odličan prsten, kvalitetan privjesak sa lančićem, ali znate što? Zadnja ponuda, zadnjih 4 mogućnosti, posljednjih i sada požurite, zadnjih 4 kompleta iz ove kolekcije. Jako sam sretna što nas gledate uživo, jer vjerujte mi, nikada niste ništa slično vidjeli, ali zadnja 3 kompleta, posljednja 3. Jako se bojim da ćete propustiti najbolju moguću šansu. Nemojte čekati, molim vas, sada nazovite. Zadnja 3, ne 2, kažu iz naše režije. Posljednjih 2, zadnje 2 fenomenalne šanse. Zadnje dvije morate biti brzi, kao što vidite. Prsten dolazi u svim veličinama, kao što vidite imate i minimalne naušnice. Odlične, ali zadnje dvije ponude. Znam da je petak ujutro, odlična prilika da kupite najbolje mogući nakit. Za najbolje sniženje, ali zadnja količina, jedini proizvod iz ove kolekcije, posljednji, nevjerojatan. Imamo više od 90% popusta, imamo priliku za moderne žene da nešto kupe za sebe. Međutim, nemojte čekati dok budete vidjeli nulu na vašim ekranima, jer zadnja prilika je ovdje za vas. Zadnja, posljednja, nažalost, tako je. I nevjerojatno, žao mi je, poštovani gledatelji i gledateljice, ali nema problema, znate što, imamo mi još proizvoda za vas, ali molim vas, nemojte čekati da vidite nulu na vašim ekranima. Pogledajte samo kakav fenomenalan proizvod nas očekuje, to je srce oceana, ali do tada imamo nevjerojatan proizvod još za vas. Imam ne jedan prsten za vas, imam 6 prstenova, poštovani gledatelji i gledateljice. Imam fascinantnu ponudu, radi se o Dijaninoj kolekciji, najlegendarnija, najljepša
najljepša kolekcija na svijetu. I znate što? Imamo totalnu rasprodaju najpopularnijog prsena na svijetu. Ostanite uz... Pogledajte sami. Riječ je o Dijaninom prstenu. I sada je vrijeme, poštovani gledatelji i gledateljice, da probudite vaše emocije. Znam da izbor nije lak, ja se ne bi mogla odlučiti koju boju izabrati, ali imam najpopularniju kolekciju prstena na svijetu. Pogledajte ovu kolekciju, pogledajte ovaj sjaj. Ovo je poznati zaručnički prsten princeze Dijane i to 18 karatna žuta i bijela pozlata. Imam u svim mogućim bojama, dakle sada je pravo vrijeme, imamo maksimalnu rasprodaju. Ovo je vaše jutro, ovo je vaš dan i znate što, 1050 kuna, wow. Moram vam priznati da nisam sigurna koja će biti najbolje moguće sniženje, radi se o skupom proizvodu. Jako sam uzbuđena, idemo zajedno. Što? 207 kuna, nevjerojatna cijena, ali da li možemo i jeftinije, da li možemo i bolje, nije zadnja cijena, možemo i bolje, hajdemo zajedno, jeste li spremni, 140 kuna, fenomenalno, da li to moguće, je, to je posljednja cijena, nije, kažu iz naše režije, možemo i bolje, 186 kuna, zaista, ovo je fenomenalna cijena, wow, ovo je najbolja moguća cijena, ovo je, drage moje dame, gotovo besplatno, ali 86 kuna, to je maksimalna rasprodaja danas, nevjerojatno. Call center je sada zauzet, oni su ovdje, jako su ljubazni, samo nazovite. Svi zovu, linije su zauzete, ja vas molim za vaše strpljenje. Nikada još nismo imali ovako povoljan Dijanin prsten. Ovo je povijesna kolekcija, više od 90% popusta. Više od 90% popusta. Požurite, samo 17 proizvoda je ostalo iz ove kolekcije. I znate što? Vi ste pravi sretnici da gledate našu emisiju danas. Vi ste tako sretni. Nikada nismo imali Dijanin prsten i to za više od 90% popusta. Nikada, nikada, dragi moji gledatelji i gledateljice. Ali samo danas, jer samo danas je posebna emisija. Ovo je nevjerojatno. Ovo je nevjerojatno i jako sam ponosna da mogu biti dio ove emisije. Jer imamo zadnjih 8 komada iz ove kolekcije. Naš call center je jako zauzet, dragi moji gledatelji i gledateljice, ali nemojte odustati, još 7 imam, 7 proizvoda iz ove kolekcije, požurite, požurite, ovo je nevjerojatna Dijanina kolekcija, pogledajte kako se sjaji, koja je vaša boja, na vama je samo da odlučite, da li je to 18 karatna roza pozlata ili bijela pozlata, dakle 6 različitih boja, požurite, požurite, imam još 5 komada iz ove kolekcije. Najbolja cijena ikada, više od 90% popusta. Dakle, 95% popusta, dragi moji gledatelji i gledateljice, ali zadnjih 5. Bojim se da propuštate najbolju moguću cijenu. Koja je vaša boja? Što kažete na ovaj prsten? Znam da ste oduševljeni, međutim, žao mi je što imamo zadnja tri proizvoda iz Dijanine kolekcije. Najpoznatija kolekcija na svijetu. Nemojte čekati da vidite nulu na vašim ekranima. Još imamo 3 proizvoda, nevjerojatna 3 prstena. Apsolutno dominantna. Najpoznatije Dijanine kolekcije, ovo je zaručnički prsten. I znate što? Mi smo ovdje za vas, da vam darujemo, dakle, priliku da kupite ovaj fenomenalan prsten za 86 kuna. Ovo je maksimalna rasprodaja, samo ovoga petka. Posljednji petak za ovakvu rasprodaju, ali zadnje 2 šanse. I nemojte čekati da vidite nulu na vašim ekranima. Još imate vremena da nazovete zadnja 2 proizvoda iz ove kolekcije. Ovo je otkačeno. Ovo je nevjerojatno. Koju boju želite? Na vama je da odlučite koju boju. Još imam 2 proizvoda od svake boje. Međutim, požurite! Zadnja mogućnost je ostala, nevjerojatna. Zadnja ponuda za ovakvu legendarnu kolekciju, najbolju kolekciju. Klasičan nakit bezvremenski koji nikada ne izlazi iz mode. Međutim, 95% popusta samo danas dok traje naša emisija.
I zadnja šansa, nevjerojatna šansa, hajdemo. Poštovani gledatelji i gledateljice, ovo je prilika koja se ne propušta. Još uvijek imam sunčanu žutu, prekrasnu boju mora, plavu, zelenu, inspirativnu, romantičnu rozu, ametist, ljubičastu i strastvenu. Crvenu. Ovo je nevjerojatno, ali znate što? Jedan ću vam ostaviti u našem call centru. Molim, nazovite sada. Ako želite, može biti vaši. A mi nastavljamo dalje našu emisiju sa nevjerojatnom 18 karatnom bijelom pozlatom. Svakako, ostanite uz nas. Idemo dalje vidjeti što sam to pripremila. Ovo je nevjerojatna kolekcija. Znate i sami da je 18 karatna bijela pozlata najelegantnija pozlata. Sada ćemo vidjeti točno o kakvoj kolekciji riječ. Pogledajte. Ovo je nevjerojatna forma totalno drugačijih linija. Apsolutno fascinantna, apsolutno drugačija i ekstravagantna. Ovo je moja omiljena kolekcija. I znate što, morate priznati da je ovo nešto sasvim drugačije. Prsten dolazi u svim mogućim veličinama, ali ići ćemo sada i na najbolju moguću cijenu i vi ćete odlučiti što želite kupiti. Da li prsten i naušnice, da li naušnice i privjesak, ali sada ćemo zajedno ići na najbolju moguću cijenu. Hajdemo vidjeti što mi možemo učiniti sa ovom nevjerojatnom cijenom. Jeste li spremni? Dakle, 97% popusta, ovo je nevjerojatno. Ali znate što, ajmo mi učiniti nešto fenomenalno za vas danas. Idemo odmah. 72 kune, ovo je fascinantna cijena. Ali znate što, pitam se da li mi možemo i niže. Da li možemo i niže? Možemo li niže? Znam da zvuči nevjerojatno, ali hajdemo pokušati. Hajdemo pokušati vidjeti da li možemo i niže. Da, možemo, 59% popusta, svaki ovaj proizvod koji vidite na mojoj ruci, to je 59 kuna. Nevjerojatno, ali znate što, imamo najbolji petak danas, ekskluzivni petak sa 95% popusta. Dakle, privjesak 59 kuna, prsten 59 kuna, naušnice 59 kuna, sve 59 kuna i požurite. Požurite, zato što imamo zauzete linije u ovom momentu, ali znate što, call center je ovdje za vas ekstremno zauzet, ali imamo najbolju rasprodaju, totalnu, najnevjerojatniju rasprodaju. I samo danas. I samo danas ovakve cijene, zato što je super petak, povoljan petak, najbolji mogući petak. Dakle, vikend je pred vama, ovo je fenomenalna kolekcija i najbolja moguća cijena. Dakle, naušnice i prsten, prsten i privjesak, što god želite, možete kombinirati za ovu cijenu. Ali što se sada dešava? Imamo zadnjih 9, požurite. Požurite u ovom momentu, imamo zadnjih 9. Ovo je vaša prilika. Ako gledate ovu emisiju, vi ste pravi sretnici. Ovakva cijena se ne nudi svaki dan, ne za ovakvu kolekciju. Imamo danas prekrasnu emisiju uživo na Domi TV. Imamo najfenomenalnije cijene ikada. Imamo najbolju moguću rasprodaju, ali znate što? Zadnjih 7, 6, 6 proizvoda za nešto drugačije, nešto fenomenalno. Dragi moji gledatelji i gledateljice, ali znate što? Zadnjih šest, 59 kuna. Ovo je nevjerojatna cijena, poštovani gledatelji i gledateljice. Nikada nismo imali ovakvu cijenu. Nikada. Pogledajte na vaše ekrane. 90% popusta. Dakle, a Božić i Nova godina je tek za 2 mjeseca, mi vam već sada nudimo 90% popusta. Dakle, ovo je nevjerojatnih 59% popusta. 59, ali pogledajte količinu. Samo 3 komada još, morate donijeti brzu odluku. Brzo odlučite jer zadnja 3 proizvoda su ostala. Požurite sada, sada je vaše vrijeme. Zadnja 2. Ovo je emisija uživa, poštovani gledatelji i gledateljice. Ako nazovete kasno, nitko, dakle, vam neće moći pomoći da kupite ovu kolekciju. Nitko, zato što imamo samo ograničenu količinu. Ali znate što? Još imam 2.
dva privjeska, dva fenomenalna prstena i dva para naušnica kako nikada nigdje ne možete kupiti. Zadnja dva komada. A ako budete čekali predugo, bojim se da će vam biti žao, bojim se da ćete biti uskraćeni za dvije fenomenalne prilike. Imam najljepši nakit po najboljim mogućim cijenama. I nevjerojatno, i zadnja ponuda, ovo je nevjerojatno, posljednja šansa. Da li imamo nekoga na liniji? Da li imamo nekoga na liniji? Naš call centar je ovdje za vas, ali znate što? Još imaju jedan proizvod iz ove kolekcije, kažu iz našeg call centra. Ako nazovete sada, možete dobiti vaš zadnji proizvod. Zadnji proizvod, ja vam garantiram, 90% popusta, ali znate što? Zadnji komad je ostao. Posljednji, garantiram vam, ako sada nazovete, još imate mogućnost za jedan ovakav proizvod iz ove kolekcije za ovu fenomenalnu cijenu. 59 kuna. 59 kuna, nemojte odustati. Ja predosjećam da će najsretnija glateljica i glatelj dobiti ovaj zadnji proizvod. Međutim, ovo je nevjerojatna cijena, samo danas ne mogu vjerovati da je ovo moguće, ali znate što, jedan ću vam proizvod ostaviti u našem call centru. Mi idemo dalje, nastavljamo u visokom stilu, imam nevjerojatnu kolekciju, prekrasnu Emporia kolekciju. Dragi moji glatelji i glateljice, vidite što vam nudimo na vašim ekranima sada. Jako sam uzbuđena, uskoro ćemo ga imati u našem studiju. Cijene su nevjerojatne, samo danas imamo 95% popusta. Ovo je prilika koja se ne propušta. Pogledajte ovaj oblik, pogledajte samo ovu boju. Ovo je boja ametista, ovo je nevjerojatan spoj nakita. Zaista prekrasan, zaista nevjerojatan. Ali uskoro čekamo i najbolju moguću cijenu da vidimo što možemo učiniti za vas. O, nevjerojatno. 2480 kuna, to je previše. Ali znate što, cijela kolekcija je u pitanju. Ovo nije vaša cijena. Ne danas. Ja sam vam obećala najbolje moguće cijene i zato idemo vidjeti što možemo učiniti. Jeste li spremni? 220 kuna, ali čekajte, ne, ovo nije maksimalna rasprodaja, ne za ovu cijenu. Mi možemo i bolje, jeste li spremni? Dakle, 179 kuna, ne, 170, da, zaista, je, to je posljednja cijena, 179 kuna, to je ta rasprodaja za 95% popusta, ali znate što, 35%, 30%. I 4 komada još. I znate što, za 179 kuna sve što vidite na mojoj ruci dobivate. Dakle, odlične naušnice, perfektan prsten u svim veličinama. I jedan prekrasan privjesak s lančićem. 179 kuna. Sve plaćate ovo što vidite na mojoj ruci. Nevjerojatna rasprodaja, ali 95% popusta ovog fenomenalnog petka. Samo danas, dok traje naša emisija uživo, požurite, drage glateljice, požurite, danas je vaš petak, raspoložite si cijeli tjedan. Dakle, subota je sutra, danas kupite, sutra nosite, ali zadnjih 11, dakle, sve možete ovo kupiti za 179 kuna, možete li vjerovati? Što znači da jedan proizvod iz ove Emporia kolekcije košta 40 kuna. Ovo je nevjerojatno i znate što? Sve će vam to stići na vašu adresu u ovoj prekrasnoj kutiji. Pogledajte kako se samo sjaji ova nevjerojatna, fenomenalna kutija. Ali to je kutija samo za fenomenalnu, najbolju kolekciju ovu ovdje. Dakle, 179 kuna plaćate za sve što vidite na mojoj ruci. Sve ovo, i prsten, i privjesak, i fenomenalne naušnice. Ali znate što? Samo pet ih je ostalo. Ja obožavam ovu boju, ovaj oblik. Tako fascinantan oblik i sve za 179 kuna. 95% popusta za ovaj fenomenalan petak. Ali znate što? 4 mogućnosti su ostale.
nema više, niti proizvoda više. 4 komada i to je to. Ali znate što? Prsten je u svim veličinama. I zadnje 3 prilike su ostale. Nevjerojatno. Zadnje 3. Bojim se da propuštate najbolju moguću priliku. Kao što vidite, i prsten, i naušnice, i fenomenalan privjesak. Sve za ovu cijenu. Da li možete vjerovati? Ovo je Emporija kolekcija, dakle naša handmade kolekcija, ručni rad, unikatna, neponovljiva. Dakle, kolekcija koja je najbliža dijamantu. Pogledajte ovaj sjaj. Iz ovoga sjaja možete i sami zaključiti o kakvoj kvaliteti riječ, o kakvoj kategoriji nakida, ali zadnje 2 prilike su ostale. Zadnje 2 fascinantne prilike. Pogledajte ove male kristale. Pogledajte širinu, veličinu ovih ljubičastih kristala i to sve za bijelu pozlatu 18 karatnom. Međutim, obratite pozor, imamo jednu kolekciju još. Zadnja kolekcija, da li imamo nekoga na liniji za zadnju kolekciju? Naš call center kaže da imamo zadnju kolekciju i to za 95% popusta. Posljednja kolekcija i to u svim količinama. Vi možete birati koju veličinu prsena želite. Danas ili nikada. Ovo nije šala, zaista danas ili nikada. Ovo je vaš dan. Ovo je vaše jutro, ali zadnja kolekcija. Posljednja najljepša kolekcija nakita koju ste ikada vidjeli. Tako je, zaista zadnja kolekcija nakita. Posljednja danas ovo nevjerojatno fenomenalno jutro. Imamo odličan petak, totalnu rasprodaju, ali ako sada nazovete, možete dobiti posljednju kolekciju. Petak ujutro je, ja vam garantiram, ako sada nazovete, dobivate zadnju kolekciju Emporija nakita, ali morate nazvati sada. Sada morate nazvati. Ovo je vaš trenutak, ovo je vaše vrijeme. Ostala je zadnja kolekcija u našem call centru. Zadnja kolekcija, ovako prekrasna i ovako fenomenalna. Ostavila sam jednu kolekciju u našem call centru, nazovite sada dok emisija traje. Dragi moji gledatelji i gledateljice, imamo najljepši petak, imamo totalnu rasprodaju. Pogledajte ovaj luksuz na vašim ekranima. Nastavljamo dalje sa nevjerojatnom narukvicom. Sada ćete tek vidjeti o čemu se radi. Ovo je nešto najljepše što sam vidjela. Pogledajte o kakvoj je narukvicu riječ. Ovo je roza pozlata. Nevjerojatno. Pogledajte samo kako je prekrasna. Pogledajte ovaj sjaj. Jeste li svjesni da smo u našoj emisiji uživo? Sada već možete nazvati, uvijek plaćate zadnju cijenu. Vidim da imamo već mnogo poziva. Svi volite nešto trendy i sada je pravo vrijeme da nazovete. Ovo je trend. Ovo je bezvremenski nakit koji možete nositi za casual ili mješoviti stil. Međutim, hajdemo vidjeti kako vam nevjerojatno sniženje mogu priuštiti. 99 kuna? Ne mogu vjerovati. Da li je ovo normalno? Da li možemo pitati za još malo više, draga režija, malo bolje sniženje? I možemo, naravno da možemo, kaže iz naše režije, 75 kuna za ovu nevjerojatnu predivnu rasprodaju danas. Ovo je fenomenalna narukvica, nešto najljepše što ste ikada imali prilike vidjeti. Ali znate što, samo 29 komada imamo, samo 75 kuna, ovo će nestati u samo jednoj minuti. Dakle, Rijanin stil, ako želite jedan celebrity stil, jedan prekrasan stil. I znate što, vjerujte mi, ako želite nešto drugačije, ovo je pravo vrijeme. Ali znate što, vidim ja još nešto ovdje, Dragi moji glatelji i glateljice, imamo nevjerojatnu narukvicu, ogrlicu, ispričavam se, pogledajte. Kako je prekrasna, wow, pogledajte dužinu ove ogrlice. Dakle, ovo je nešto zaista neodoljivo. Pogledajte samo kakav visoki sjaj je u pitanju. Da li ste svjesni kakav je ovo trend? Ovo je nešto
nešto što nikad nigdje nećete imati priliku vidjeti. Pitali ste koji je sada trend u ovom momentu. To je trend. Ovo je trend, ali samo 15 komada imamo. Ali znate što? 75 kuna za prekrasnu ogrlicu i narukvicu. Dakle, dragi moji glatelji i glateljice, nemojte čekati zato što imamo zadnjih 9 komada. Zadnjih 9, ovo može biti vaše. Imate priliku nositi isti nakit kao što ima Rihanna. Dakle, nevjerojatan, prekrasan, drugačiji. Pogledajte ovaj nevjerojatan sjaj. Dakle, totalno drugačiji, ali znate što? Samo 7 proizvoda imamo i to za 90% popusta. Možete se sjajiti poput Rihanne na crvenom tepihu. Ako želite, ali morate nazvati. Upravo sada u ovom momentu imamo najbolju moguću rasprodaju. Dakle, ogrlica 119 kuna i narukvica 75 kuna i možete se sjajiti kao sa crvenog tepiha. Međutim, zadnjih 4 proizvoda, posljednjih 4. Ovo je nevjerojatno. Ovo je apsolutno čarobno. Zadnja 4 komada. Posljednja 4. Sjajite se poput Rihanne, nosite nešto celebrity. Ovo je apsolutni trend ove godine. Poštovani glatelji i glateljice, narod 95 kuna, ogrlica 119 kuna i zadnjih 4 još imamo, ne, 3 kaže iz naše režije. Zadnja 3 komada, prekrasna, pogledajte kako se sjaji. Naš call center je zauzet, ja vas molim za strpljenje. Ovo je najbolja moguća rasprodaja. Ovo je fenomenalna prilika koju nemate nigdje priliku iskoristiti. Znate što, zadnja 2 komada, zadnja 2, ja sam zabrinuta sada u ovom momentu. Imam nevjerojatan nakit, ali zadnja 2 komada iz ove kolekcije. Ovo nije dobra vijest, ali znate što, još se uvijek možete sjajiti poput Rihanne na crvenom tepihu. Riječ je o 18 karatnoj rozoj pozlati. Najomiljenija pozlata, najljepša pozlata i to 18 karatna. Ali znate što? Zadnja količina je ostala. Zadnja količina da nosite nešto poznato sa crvenog tepiha. I zadnja mogućnost, zadnji poziv očekujemo. Ako nazovete sada, ja vam garantiram da ćete dobiti ovu narukvicu za 75 kuna. Ali ni to nije sve. Ogrlicu plaćate 119 kuna. I zadnja prilika. Zadnja šansa. Ali znate što? Moram ići dalje. Ovo je najbolja rasprodaja. Imamo totalnu rasprodaju. I znate što? Mi nastavljamo sa luksuzom. Još nekoliko trenutaka, dragi moji glatelji i glateljice. Ali sada je došlo pravo vrijeme za jedan luksuz. I to kakav luksuzni, luksuznu kolekciju kakvu nikada prije nigdje niste imali priliku vidjeti. Jeste li spremni? Dakle, spremite se na najbolje moguće sniženje. Pogledajte ovo. Pogledajte ovaj sjaj, pogledajte ovaj tanki lančić, najpopularniji lančić. Dakle, imam najtraženiju kolekciju za 2017. godinu koju ćete tek imati priliku vidjeti na tržištu. Ovo je nešto fascinantno. Ovo je nešto omiljeno među poznatima. Pogledajte samo koliko kristala. Ovo je nešto fascinantno. Nešto drugačije, nešto zaista, zaista bezvremenski. Totalno nepogrešivi stil. Ali znate što? Već se bojim za sniženje. 3410 kuna. Malo sam zabrinuta, dragi moji glatelji i glateljice. Dakle, 3410 kuna. To je mnogo, dragi moji glatelji i glateljice. I nisam sigurna da li mogu pitati za neko veliko sniženje zato što se radi o luksuzu. I nemamo, dakle, priliku kupiti ovo po jako povoljnoj cijeni. Ovo, trudit ću se, ali znate što? 319 kuna, pa ja ne mogu vjerovati da i za ovakav luksuzni set imamo ovakav popust. E, ovo nisam očekivala, ali moji kolege su rekli da dolazi nešto fenomenalno. Što fenomenalno? Da li možemo i bolje, zaista? Što?
289 kuna. Ne, čekajte. To nije istina, to nije moguće, zaista. Ne mogu vjerovati. Da, dobivate ovaj prekrasan lančić sa privjeskom i nevjerojatne naušnice za 289 kuna. A pogledajte veličinu. Samo 23 ih imamo na stanju. Dragi moji gledatelji i gledateljice, ali znate što? Imam još nešto za vas. Možete kupiti ovaj prekrasan set i u rozoj. Pozlati? Pogledajte samo ovu rozu pozlatu. Pogledajte samo kakvom je nakitu riječ. Ovo je fenomenalan nakit kojeg dobivate u ovoj prekrasnoj kutici. Dakle, znate što? Lijepa je ova roza pozlata. Ovo je nešto fascinantno. Ali moja omiljena je ova prekrasna bijela pozlata. I to 18 karatna. Ovako prekrasnu kolekciju zaista nikada nisam vidjela. Radi se o odvažnom stilu. Apsolutno dominantnom stilu. Ovo je fenomenalno. Pogledajte cijenu u našim dućanima. 3420 kuna. A samo danas možete kupiti za 289 kuna. Ne, ovo nije moguće. Ovo je apsolutno nevjerojatno. Ali znate što? Mi vam nudimo tu priliku. I naušnice i lančić. Nevjerojatno. Ali znate što? Samo 12 komada imamo. Ovo je apsolutno fenomenalna prilika. Ja još uvijek ne mogu vjerovati da imamo ovakvu luksuznu kolekciju za 289 kuna. Ali znate što? 289 kuna i vi možete ponovno birati da li želite rozu pozlatu ili bijelu pozlatu. Nevjerojatno. Pogledajte ovaj sjaj. Ovo je luksuz. Ovo nije bilo kakav nakit. Ovo je čisti luksuz. Najbolji mogući luksuz, najkvalitetniji. Ali znate što? Imam zadnja 4 komada. I to je sad ili nikada. Danas smo u našoj emisiji uživo. I danas imamo totalnu rasprodaju. Najbolju moguću rasprodaju za najkvalitetniji nakit. 90% popusta. Pogledajte na vaše ekrane. Zadnja 3 komada imamo. Ovo je nevjerojatno. Imali smo ih 27, a sada samo još 3. Wow, ovo je nevjerojatno. Pogledajte ovaj sjaj. Iz ovoga sjaja možete zaključiti o kakvoj je kategoriji riječ. Ovo je jedna drugačija kvaliteta nakita. Ovo je jedna druga kategorija nakita. Ako budete dovoljno brzi, ovo može biti samo vaše. Ovo je pravi luksuz. Ovo nije bilo kakav nakit, ali nažalost imamo zadnja 2 komada. Zadnja 2 proizvoda iz ove kolekcije, ove fascinantne kolekcije. I bojim se da propuštate zadnju šansu, jer je ostala posljednja prilika, dragi moji gledatelji i gledateljice. Znam da niste oduševljeni za zadnju priliku, ali tu je za vas. U ovom momentu uvijek plaćate posljednju cijenu. Nemojte se bojati, nema panike, imate 30 dana povrat novca. Ako nekim slučajem ne želite nositi ovaj nakit, ali tko ne bi volio imati ovakav nakit u svojoj kolekciji nakita. Mislim da sve dame sa stilom koje znaju što je sada trendy žele ovu ogrlicu. Sada je vaš trenutak. Pogledajte kako izgleda prekrasno, kako se sjaji, kakav je ovo stil prvih dama u svijetu. Dakle, zadnja šansa, posljednja šansa. Bojim se da propuštate zadnju priliku da nosite nešto luksuzno. I znate što, moram ići dalje. Nažalost, ja se nadam da ćete biti dakle, još brži, idemo sada vidjeti jedan prekrasan video. Ostanite uz vaše kanale. Dragi gledatelji i gledateljice, došao je fenomenalan trenutak. Ovo je nešto emotivno. Imamo imali priliku imati. Imamo nevjerojatnu kolekciju nakita i pripremila za vas. Pogledajte ovaj sjaj. Ovo je nešto tako emotivno. Ovo je nešto što nikada nigdje nisam vidjela uživo. Samo u Titaniku morate priznati da je riječ o jednom prekrasnom nakitu. Velika ljubav, dakle nešto što je nosila Kate Winslet i Leonardo DiCaprio. Ovo je nešto totalno drugačije. Znate što? Ovo je
emotivan nakit, prekrasan, srce dakle, za romantične duše, za senzualne žene. Ali znate što? Mislim da ste mi slomili srce sa ovom cijenom. 1600 kuna, ma nemojte me zezati, draga režio. To je mnogo za ovako prekrasan prsten, jedna zanimljiva kolekcija. Hajdemo vi što vam ja mogu ponuditi. 390 kuna, nije moguće. A ne, čekajte. Rekli smo fenomenalnu rasprodaju. Idemo mi bolje. 210 kuna, ali ne. Dakle, 210 kuna nije najbolja moguća cijena. Jeste li spremni za još bolju cijenu? 128 kuna, to je nevjerojatna cijena. Dakle, nikada nećete naći ovakav proizvod nigdje i to za ovakvu cijenu. Srce oceana za 128 kuna. To je nevjerojatno, ovo je šokantno. Ja ne mogu vjerovati. Ovo je nevjerojatna ponuda. 29 komada imamo samo, zaista nešto drugačije. Budite realni, poštovani gledatelji i gledateljice, nikada nećete naći nigdje ovakav proizvod. I to za 128 kuna. Samo danas imamo 90% popusta. Samo danas, u ovom momentu dok traje emisija. I pogledajte količinu. Riječ je o srcu oceana, to je kolekcija srce oceana, boja mora, prekrasna, svježa boja, svjež proizvod. I zadnjih 19 imamo na stanju, ali znate što, ja imam jedno iznenađenje za vas. Ako volite ovaj prsten, ja ću vam preporučiti ove fenomenalne naušnice. Pogledajte samo ovu Emporia Kristal. Dakle, kolekcija koja ima koja je najbliža dijamantu. Imate priliku kupiti nešto fenomenalno zaista, ali samo dok traje naša emisija uživo. Samo u ovome momentu. Nakon emisije plaćate 1620 kuna. To nije mudro. Znate što? Vi zaslužujete ovu kolekciju. Dakle, kolekcija koja će vas podsjetiti da nikad nemojte odustati od vaše prave ljubavi. Nikada nemojte odustati od vaših ciljeva. Ovo je emotivna kolekcija koja budi, dakle, velike emocije, ali nažalost imamo zadnjih 9 proizvoda iz ove kolekcije. Kao što možete vidjeti, limitirana kolekcija i to ekstra limitirana količina. Samo ovo što vidite na vašim ekranima i to je to, ne možemo vam ponuditi niti komad više iz ove prekrasne kolekcije. Nevjerojatna Emporia kolekcija, pogledajte ovaj sjaj. Da li ste ikada igdje vidjeli nešto slično? Mislim da niste, moramo biti realni. Zadnjih 8 proizvoda iz ove kolekcije. Bojim se da propuštate najbolju moguću priliku ako ste dovoljno odvažni da ovo nosite. Ovo je nešto posebno, ovo je nešto ambiciozno i prekrasno. Pogledajte samo koliko kuteva se sjaji, dragi moj. Pogledajte kakav dominantan prsten, pogledajte ovaj oblik, ovo srce, ovo strastveno srce. Simbol ljubavi. Ja zaista se ne mogu nagledati ovog zanimljivog nakita. Ovo je nešto drugačije i prekrasno. I znate što? I naušnice možete kupiti uz ovaj prekrasan prsten. Ali zadnjih 5 prilika imamo. Samo 4, to je to. Ne možemo vam ponuditi niti proizvod više iz ove kolekcije. Maksimalnu rasprodaju imamo danas u ovom momentu dok traje emisija. Nemojte zaboraviti. Mi smo u našoj emisiji uživo i zadnja 3 proizvoda da su ovdje za vas. Samo 3, nevjerojatno, ovo je tužna vijest. Ja bih vas molila da ne čekate, da budete na našoj vezi. Linije su zauzete, ali vi ostanite uz nas, to nam je važno. Imam srce oceana, samo danas premjerno u našoj emisiji. Čeka na vas, pogledajte kako se sjaji. Priuštite si jednu drugačiju priliku. I zadnje 2 šanse, nevjerojatno, propuštate zadnje 2 šanse. Samo 2. 2 i to je to. Nemamo više niti proizvod iz ove kolekcije. Samo 2 prilike. Srce oceana, jedan emotivan nakit, zanimljiv, jako dominantan i jako ambiciozan. Imate priliku nositi jednu filmsku priču. Imate priliku da osjetite jednu energiju kakav vam niti jedan drugi nakit neće pružiti. Zadnje 2 prilike za jedan svježi nakit, za jedan drugačiji nakit i totalno nov. Dakle, imate priliku nositi srce oceana kakav ste vidjeli u najpopularnijem filmu, a to je Titanic. Još 2 šanse. 2 poziva, 2 fenomenalne žene koje znaju
što je u modi koje znaju nositi ovakav odvažan i dominantan nakit. 18 karatna bijela pozlata. Najomiljenija, najpopularnija pozlata na svijetu. Ali, dragi moji gledatelji i gledateljice, jednostavno je za naručiti ime, prezime, adresa i to je sve. Dakle, dragi moji gledatelji i gledateljice, još nekoliko trenutaka za ovo prekrasno srce oceana. Dakle, zadnja dva proizvoda iz ove kolekcije. Zadnja dva. Obratite pažnju, molim vas, ovo je veliki trenutak. I znate što, ostavit ću vam dva proizvoda iz ove kolekcije. Još, dakle, od vas sam vam ostavila u našem call centru, a mi idemo dalje sa stilom. Budite strpljivi, danas je emisija uživo. Dakle, sada ćete vidjeti o čemu se radi. Strastveni crveni kristal. Pogledajte samo o kakvom je privjesku riječ. Dakle, 18 karatna bijela pozlata. Pogledajte samo o kakvom je proizvodu riječ. Pogledajte ovu strastvenu, romantičnu crvenu. Za strastvene žene, za žene koje žele naglasiti svoj stil, za posebne prilike, za ostavljanje prvog dojma za kojeg nećete imati dvije mogućnosti. Hajdemo vidjeti najbolju cijenu za ovaj privjesak, a to je, jeste li spremni? 102 kune, to je nevjerojatna cijena, ali to nije sve. Čekajte, danas imamo najbolju moguću rasprodaju, mi možemo i bolje. 88 kuna, to je nevjerojatna cijena, ali pozornost, imamo, dakle, još jednu bolju ponudu za vas. Jeste li spremni? Što, i bolje? Možemo i bolje. 59 kuna, to je posljednja cijena. Najbolja moguća cijena ikada. Ali znate što? Ali mogu vam još nešto preporučiti. To je ovaj fenomenalan prsten i prekrasne naušnice. Dakle, prekrasne naušnice. Ali znate što? Sve plaćate odvojeno. Ovo je najbolji mogući petak, imamo nevjerojatne proizvode, nevjerojatan proizvod, pogledajte samo ove prekrasne crvene kristale, riječ je o Emporia kolekciji i to sa 18 karatnom bijelom pozlatom. Pogledajte kakav sjaj, najljepši mogući sjaj koji mogu proizvesti kristali, ali samo 15 komada. Danas je petak i danas imamo maksimalnu rasprodaju, najbolju moguću rasprodaju. Dragi moji gledatelji i gledateljice, samo 13 komada imamo. Nemojte ostaviti niti komad ovdje u našoj... Zato što imamo najbolju moguću rasprodaju. 59 kuna za privjesak. Nikada nismo imali bolju rasprodaju. Nikada nismo imali ovakvo dobro sniženje. Ali samo danas, zato što je petak i zato što imamo totalnu rasprodaju, plaćate 59 kuna. Molim vas, nemojte ostaviti ovakvu kolekciju ovdje u našoj emisiji, zato što imate pravu priliku da nosite nešto ekstravagantno i nešto lijepo. Za moderne žene bezvremenski nakit, ali požurite, požurite, zato što ćete propustiti pravu priliku. Pravu priliku da nosite najljepši nakit ikada. Naš call center je ekstremno zauzet. Gledateljice su na našoj vezi. Dakle, sada nazovite. Budite strpljivi. Kupite jedan ovakav proizvod, jer je ovo nešto neponovljivo. Zadnjih šest. Možete imati, zadnjih šest prilika je ovdje za vas i još ih možete imati. Još može biti vaš. Nikada nigdje nisam vidjela ovakvu cijenu. Nikada nigdje. 59 kuna za Emporia kristal i to privjesak. Ovo je nevjerojatno fenomenalna prilika. Ovo je najbolja moguća rasprodaja. Nevjerojatna emisija, nevjerojatan petak.
samo danas, samo u ovom momentu u našoj emisiji uživo. I zadnje tri šanse, posljednje tri, mogu vam garantirati 30 dana povrat novca ako nekim slučajem ne želite nositi ovaj privjesak. Dakle, tri šanse, posljednje tri, nevjerojatne tri, nemojte čekati. Nemojte propustiti priliku koju imate jednom u životu. 59 kuna, ali požurite. Požurite zato što je to ono što nudimo sada. Samo sada dok traje emisija. Požurite, poštovani gledatelji i gledatelji. Imam zadnja dva proizvoda iz Emporija kolekcije. I zadnje dvije prilike. I zadnja prilika. Zadnja šansa. Ja vam garantiram, ako sada nazovete, dobit ćete omiljeni iz vaše omiljene kolekcije. 59 kuna. Posljednjih 59, ali samo danas. Ako sutra nazovete, nećemo imati crvene Emporija kristale. Sve ćemo rasprodati danas, jer danas je najbolja moguća rasprodaja. Ili ćete kupiti sada, ili ćete čekati godinu dana da ponovno opet dobijemo Emporija kolekciju. Ovo je zadnja šansa, zadnja prilika i zadnji proizvod iz ove kolekcije. Zaista, imamo li nekoga za zadnji komad iz ove kolekcije? Imamo li nekoga na vezi? Dakle, da li imamo još nekoga za zadnju kolekciju za ovu prekrasnu cijenu? Ha? 18 karatna bijela pozlata, zadnji proizvod. Odlični kristali. Nemojte više čekati, jedan ću vam ostaviti u našem call centru, a vi čekajte, dakle nazovite, sada u ovome momentu imam nešto fenomenalno. Došlo je vrijeme za prvu ponudu dana. Prvu ponudu dana, dakle imam najumiljeniju kolekciju, dakle jedna diskretna kolekcija. Pogledajte i uživajte. Jednostavna, elegantna, decentna i najpopularnija. Ali znate što? Najbolji trenutak. Ako nazovete nakon emisije, neću vam moći prodati ovaj proizvod. Nažalost, tako je i zadnjih 9 proizvoda iz ove kolekcije. Zadnjih 9, nevjerojatna kvaliteta, 18 karatna i to roza pozlata. Čekam na vas samo u ovom momentu. Zadnjih 8, nevjerojatna prilika, ovo je fascinantna mogućnost. 7, kažu iz naše režije, ovo je najbolja moguća rasprodaja. Da li ste razumjeli? Ovo plaćate zajedno. Zajedno i naušnice i privjesak. Dakle, 69 kuna za sve ovo što vidite na mojoj ruci. Nikada nismo imali bolju ponudu. Maksimalna rasprodaja za privjesak i naušnice. Ali nevjerojatno. Samo tri. Što? Tri, ne, dva. Jedan proizvod je ostao. Zadnji proizvod iz ove kolekcije. Nevjerojatno. Naš call centar vam garantira ovaj zadnji proizvod. Zadnji proizvod dobit ćete ga ako nazovete sada. Zadnja šansa. Imamo zadnju šansu, požurite sada. Zadnja mogućnost koja se ne pruža dva put. Ne, ne. Samo danas u ovom momentu. Nakon emisije, nažalost, moram vratiti ovaj proizvod u našim dizajnerima. Dakle, sada je vrijeme. Imate 30 dana za povrat novca. I vrijeme je za pametnu i povoljnu kupovinu. Samo ime, prezime, adresa i to je sve. Idemo dalje. Ostavit ću vam jedan u call centru. Bližimo se kraju naše emisije i zato nazovite, zato što vrijeme brzo prolazi. A sada je došlo vrijeme za prekrasnu, prekrasnu ljepotu. Prekrasna 18 karatna žuta pozlata, plavi i crveni kristal. Nevjerojatan, pogledajte samo kako to sve prekrasno izgleda. Riječ je o žutoj pozlati. Hajdemo vidjeti koje je najbolje moguće sniženje. Bliže se kraju emisije, idemo odmah na posljednju cijenu. Jeste li spremni? Još nekoliko trenutaka. Dakle, što? Ne, nije moguće. 149 kuna. Ali znate što? Možemo mi i bolje.
Dakle, kupite jedan i dobite dva. Za 149 kuna dobivate oba lančića koja vidite sa privjescima ovdje na moje ruci. I to sve za 149 nevjerojatne prekrasne kune. Dakle, jedan kupite, drugi dobivate besplatno. Samo danas ovdje u našoj emisiji uživo. Danas je petak i danas imamo maksimalnu rasprodaju, nevjerojatna rasprodaja. Najbolja moguća cijena ikada. Ja ne mogu vjerovati da li je ovo istina. Kupite jedan, dobite dva. Ne. Dakle, ovo je nevjerojatno. Naša režija je zaista raspoložena. Danas je petak. Dakle, 149 kuna za oba lančića koja vidite ovdje na mojoj ruci. Što znači da jedan plaćate 75 kuna. Nevjerojatno! Apsolutno nevjerojatno! Dakle, ovo je fenomenalna prilika. Samo 19 ih imamo. Samo 19 za ova dva prekrasna lančića. Jedna cijena za dva lančića. Ovo je fenomenalno. Dragi moji gledatelji i gledateljice, imam bezvremenski nakit koji nikada ne izlazi iz mode. Inspirativni nakit za žene koje njeguju poseban stil. Ovo je nešto što treba znati nositi, ali znate što? Imamo zadnje dvije minute. Kažu iz naše režije, ne, minutu i 30 sekundi. Dakle, mi smo u emisiji uživo, bližimo se kraju. Ali znate što? Još uvijek imam 12 proizvoda iz ove kolekcije. Još uvijek ih imam. Danas ovdje za vas. Ali imamo kraj emisije. Drage moje dame, drage cure, sada je vaše vrijeme. Sada je vaš trenutak dok traje emisija uživo. Zadnja minuta i 15 sekundi. Ovo je vaše vrijeme. Možete dobiti prekrasna dva lančića za 149 kuna. 149 kuna, jedan kupite, a drugi dobivate besplatno. Da li možete vjerovati u ovu ponudu? Da li ste me razumjeli? Zaista, zadnja minuta naše emisije je ostala, a onda ću vas morati pozdraviti. Jako sam tužna što imamo samo zadnjih 40 sekundi. Molim vas, nazovite sada, iskoristite ovu prekrasnu ponudu. 90% popusta za današnju emisiju, za današnji prekrasan nakit, ali bojim se da je ostalo zadnjih 4 mogućnosti. Nevjerojatno, nemojte se ustručavati zvati sada, zadnjih 20 sekundi naše emisije. Ovo je vaš trenutak. Danas kupite, sutra nosite. Budite strpljivi, ostanite na našoj liniji. To nam je jako važno, morat ću vas pozdraviti, ali nemojte propustiti ovu prekrasnu priliku. Imali smo odličnu emisiju. Želim vam ugodan ostatak dana. Gledajte nas i sutra i doviđenja, poštovani gledatelji.